Zapovjedništvo, mislim da zlikovci imaju Klang pod nadzorom. Iskrcavaju tvari iz helikoptera. Dobro, provjerite to i budite oprezni. Roger. Trebam vašu pomoć. Zašto bi ti pomogli? Vidjeli ste što se događa s Klangom? Da, ali to ne znači da ti moramo vjerovati. Jako me to pogodilo. I zahvaljujući tome sad ćeš obraćati više pažnje. Slušaj me sada. Ako želimo ovom stati na kraj, moramo se udružiti. Čak i svi Super Zingsi zajedno teško da mogu to zaustaviti. Zašto ne? Gospodin King ima plan. Želi uništiti sve Super Zingse. I siguran sam da ima sve jako dobro isplanirano. Ali mi još uvijek imamo nadu za spas Kaboom City-a. Što? Koga? Koju? Njega. Hehe. Ovi super botovi nisu normalni, još su i jači. Au! Da, ova tvar iz moćnog tornja savršeno djeluje. Ovo je fantastično. Okej, da vidimo. O ne, oteli su gospodina Kinga, ali on se smije. Metalhead, nemoj prestati ubrizgavati tvaru moćni toranj. Moramo biti sigurni da možemo zadržati snagu svih super robota. S ovom super energijom bit ćemo nezaustavljivi. Gospodine, sve je spremno! Dobro, Max, potražite Ron-Rona i dovedite ga u moj ured. Recite profesoru K da ćemo aktivirati sonde i prijemnike. Gospodine King, stroj radi punom snagom i vaše je vozilo već napunjeno. U redu, savršeno. Stanite, vi ste izdajni, gospodine King. Tko je to? Netko tko neće ovo mjesto napustiti živ. U zadnje vrijeme se dosta ljudi ovdje ušuljalo. Uništite ga! Što nije u redu? Čini se da je cijeli grad napadnut od strane slikovaca. O ne, bojim se, što da radimo? O ne, ne još. Već je počelo. Nemamo vremena za gubljenje. Cornelius, Justice, morate mi vjerovati. Pretpostavljam da nemamo više što izgubiti. S tobom smo. Moram zaustaviti ovaj stroj. Ali kako? Okej, to je to. A ova rampa će mi pomoći. Dobar pokušaj, ali nitko nas neće zaustaviti. Nitko.